Lucija Zaninović stigla je do novog velikog uspjeha na trećem i posljednjem Grand Prix sezone u Manchesteru, gdje je osvojila brončano odličje. Spličanka je u kategoriji do 49 kg u polufinalu tjesno izgubila od Španjolke Jague, četverostruke svjetske i evropske prvakinje. Ana Zaninović je u kategoriji do 57 kg osvojila peto mjesto. Koliko je Grand Prix u Manchesteru jak, svjedoči i podatak da je na turnir stiglo čak 10 olimpijskih pobjednika iz Londona. Ana i Lucija ujedno su se i plasirale na završni Masters, 8 najboljih na svijetu, što se početkom prosinca održava u Meksiku.